Od 2026. godine sprema nam se jedna prava mala revolucija u poslovanju. Način na koji tvrtke u Hrvatskoj izdaju i primaju račune mijenja se iz temelja. Sad, u idućih par minuta proći ćemo kroz sve što je bitno znati kako bi se na vrijeme pripremili. Dakle, da to odmah razjasnimo. Gotovo je. Era printanja računa, stavljanje u kuverte, slanja poštom i onog vječnog kopiranja u poslovanju između firmi, sve to odlazi u povijest. Ovo je stvarno kraj jedne ere i početak nečega potpuno drugačijeg. A zašto se sve ovo događa? To je ono zanimljivo. Nismo mi sami u ovome. Cijela Europska unija zapravo prolazi kroz isti proces. A Cilj je ogroman, stvoriti jedno transparentno, nazovimo ga online porezno knjigovodstvo i konačno stati na kraj milijardama eura koje nestaju u PDV prijevarama. Pa krenimo redom. Prvo poglavlje. Digitalna revolucija u poslovanju. I odmah da kažem, ključno je shvatiti da ovo nije samo neka sitna, tehnička nadogradnja. Ne, ovo je fundamentalna promjena u tome kako će firme raditi. Svaki dan. I time dolazimo do drugog poglavlja. 2 svijeta fiskalizacije. Novi zakon naime dijeli cijelu priču na 2 potpuno odvojena sustava. Jedan je onaj koji već poznajemo za poslovanje s građanima, a drugi je potpuno nov i namijenjen je isključivo poslovanju između tvrtki, a razumjeti razliku je apsolutno ključno. Pogledajmo te ključne razlike. S jedne strane imamo fiskalizaciju 1.0, onu za građane. Ona ostaje dosta slična, s tim da sada obuhvaća i plaćanja preko računa. No, s druge strane, imamo pravu novost, fiskalizaciju 2000 za tvrtke. Tu se sve mijenja. Izdavatelj i primatelj sada oboje aktivno sudjeluju u procesu, a one famozne JEIR i ZIKI kodove više ne tražimo na računu. Sve se provjerava online. Idemo na treće poglavlje. Što je uopće taj e-račun? On je srce cijelog ovog novog sustava. Ali oprez. To nije ono što većina ljudi misli. Znači, zaboravite na PDF dokumente koje šaljete mailom. To nije e-račun. Dakle, e-račun je zapravo, pametni dokument. Tehnički, to je XML datoteka, ali ono što je bitno je da je njegova struktura takva da ju računala mogu sama čitati, razumjeti i obrađivati. Bez da itko išta tipka. I to je temelj cijele automatizacije. A kako taj e-račun uopće putuje? Idemo korak po korak. Prvo, izdavatelj ga pošalje svom informacijskom posredniku. Zamislimo ga kao neku vrstu digitalne pošte. Taj posrednik ga onda šalje poreznoj upravi na fiskalizaciju i istovremeno ga prosljeđuje primatelju. I onda slijedi ključan 4. korak. Primatelj ga mora aktivno, znači klikom, prihvatiti ili odbiti. Pasivno primanje računa je prošlost. Dobro, dosta je bilo teorije. Idemo na 4. poglavlje. Plan pripreme. Što to sve konkretno znači? Što treba napraviti? Jer vrijeme leti, a priprema je ovdje stvarno sve. Slijedi jedan konkretan plan korak po korak. Pazite sad, imamo jedno kritično razdoblje. Od rujna do kraja 2025. godine. U ta 4 mjeseca treba odraditi 4 velika koraka. Nabaviti digitalni certifikat, odabrati informacijskog posrednika, potvrditi adresu i, ovo je velik posao, klasificirati apsolutno sve svoje artikle i usluge. Prvi korak je temelj svega. Taj digitalni certifikat je, slikovito rečeno, digitalna osobna iskaznica tvrtka. Bez njega ništa. Neće biti moguće ni slati ni primati e-račune. Dobra vijest, ako već postoji certifikat za staru fiskalizaciju, on se može koristiti i za ovu novu. A koliko to sve skupa košta? Pa novi 5-godišnji certifikat kod FINE košta 39,82 eura plus PDV. Realno, to je investicija u digitalnu budućnost koja je jednostavno neizbježna. Sjećate se one digitalne pošte koju smo spomenuli? To je informacijski posrednik. I odabir jednog od njih je obavezan korak. On postaje centralna točka za sve e-račune. I one koje šaljemo i one koje primamo. A što on točno radi? Pa, uglavnom sve. Prima naše račune, šalje ih na fiskalizaciju, dostavlja ih kupcima, prima sve račune koji stižu nama i, jako važno, čuva ih u digitalnoj arhivi 6 godina, što je zakonska obaveza. On je, u suštini, partner u cijelom ovom procesu. A sad korak koji će vjerojatno zahtijevati najviše posla i pripreme. Svaki, ali baš svaki proizvod i svaka usluga na e-računu morat će imati svoju službenu, standardiziranu šifru. A to znači
Velik posao pripreme podataka za svaku tvrtku. Da bude jasnije, evo primjera. Recimo, dimnjačar više ne može na račun napisati samo očišćenje dimnjaka. Ne. Mora stajati službena šifra za tu uslugu, a to je 81.22.03. I tako za apsolutno svaku stavku. I evo nas kod zadnjeg koraka. A on donosi možda i najveću promjenu u svakodnevnim navikama. Primanje računa više nije pasivna radnja. Od sada to zahtijeva aktivno sudjelovanje. Ovo je nova realnost. Svaki poduzetnik se mora prijaviti na portal svog posrednika, pogledati svaki račun i donijeti odluku. Prihvaćam ili odbijam. I tek nakon klika na prihvati, taj račun postaje službeni dokument i može ići dalje, na plaćanje i u knjigovodstvo. I da, to je odgovornost vlasnika tvrtke, ne računovođe. I za kraj, 5. poglavlje. Budućnost je digitalna. Kad se sve zbroji i oduzme, jasno je, ovo nije neka privremena mjera. Ovo postaje novi standard poslovanja, ne samo kod nas, nego u cijeloj Europi. Digitalizacija više nije izbor, postaje obaveza. Ako postoji jedna stvar koju treba zapamtiti iz svega ovoga, to je ova. Stvara se sustav u kojem Porezna uprava ima uvid u poslovne transakcije praktički u onom trenutku kad se one dogode. To je ta potpuna transparentnost i brzina koju donosi digitalno doba. I za sam kraj jedno pitanje za razmišljanje. Vrijeme za pripremu je sada. Sve se zna, rokovi su tu, koraci su jasni. Pitanje je samo je li poslovanje spremno za ovaj neizbježni digitalni skok.